Evo, nakon proljetne oluje koja je trajala nekakvih 10 minuta, prekrasan sunčan dan. Zaista je prekrasno. Evo, Mihael bere jagode. A ja dovršavam ovaj jedan zid. Nakon toga ću krov, ako stignem. Moram još raditi instrumente. Mihael se prije mjesec dana počeo raditi dude. Evo, ovo su dijelovi, danas ih je polakirao. I nadam se da će složiti dijelove skupa. Evo, polako dovršavam krovište. Još trebam crijep postaviti. Evo, sad je negdje 6:30 ujutro. Polako se budi dan, lijepo je. Ja sam budan negdje od 4-5 ujutro. Eto, radim od kad se razdanilo. Evo, napravio sam i krov. Još ovi zidovi, vanjski, vrata i to će biti to. Evo, malo puši vjetar, lagani vjetrić. Danas mi je bio jako produktivan dan, od ranog jutra. Prvo sam otpeljao stari auto u Zagorje iz Zagreba. Usput sam si podigao novu osobnu u Zlatoj Bistrici. Nakon toga sam išao naručiti neke opruge za tračnu pilu. To sam isto riješio. Onda Vladu, proba vježbanje s dečkima. Usput sam ostavio ugovore u gradu Zagrebu za Garaški festival. I evo, do malo prije, u nekakvih sat i pol, dva, najviše, sam pometao pun kamion smeća iz dvorišta. Evo, ovo je ekipa za nogometnim za malog doma. Vlado iz Gazdi. Mene malo. Prekrasan dan ovdje u Zagorju. Na sve strane ljudi nešto rade. Baš mi je drago da ima ljudi, da se radi. Ja sam malo čistio ove voćke što nisam stigao na proljeće. Dovršio sam i ovaj aneks moje radionici, dakle jednu prostoricu u koju ću prebaciti, to jest već sam prebacio dio strojeva, tako da mi bude čišća i prostranija radionica. Djetlića više nema, otišao je, ali vidio sam ga prije neki dan leti tu okolo, znači da je živ i zdrav i da je preživio, baš mi drago. Ovo bo opet veliki krijes, kup šiblja i granja veći od mene.
ga sve jače gori. Danas sam budan od 6 ujutro, radim neprestano, između ostalog radim i jedan plato, tu gdje je do prije par dana bila hrpa kamenja i svačega, smeća. Sada sam to počistio sve zadnjih nekoliko dana i radim jedan plato da bude lijepo ovako sve okolo. Evo, to je bilo privremeno to plato koji sam napravio danas.